Bok, ja sam Gabriel Culi. Idem u osnovnu školu Matije Gubec Jarmina, pohađam 8. razred. Danas ću vam pokazati kako se izrađuje sunčev sat. Za izradu sunčevog sata prvo morate odabrati mjesto na koje ne pada nikakva sjena. Tako smo mi došli do ovog našeg igrališta. Da izradite sunčev sat, potrebne su vam koordinate. A koordinate možete pronaći na Google Mapsu, gdje smo i mi to pronašli. Nakon što smo pronašli koordinate, morali smo točno odrediti gdje je sjever, a gdje je jug i onda pomoću preciznih mjerenja odrediti ova polja za mjesece. Ta polja za mjesece su tu zbog jednog razloga, a to je da sunce ne stoji na istoj visini svaki mjesec, pa zato moramo se pomicati na različita mjesta svaki mjesec. Kako smo dobili ove sate? Te sate smo dobili tako da smo svakog punog sata izašli, stali na mjesto četvrtog mjeseca, pošto je četvrti mjesec kada ovo snijamo, digli visoko ruku, stavili ovako kod glave i gledali gdje nam naša sjena pada. Te smo tako odredili svaki sat. Idemo izmjeriti koliko ima sati. Kao što vidite, sunčani sat baš i ne radi najbolje, to je zbog ovih vremenskih neprilika. Kao što ste vidjeli, sada je 12:20. Ako i vi imate ovako vremenske neprilike, najbolje je koristiti stari i obični kućni zidni sat. I to je sve od nas. Thank you.